Jovan Dučić, Zalazak sunca. Još bakreno nebo raspaljeno sija, sva rijeka krvava od večernjeg žara, još podmukli požar kao da izbija iz crne šume starih četinara. Negdje u daljini čuje se da hukti vodenički točak promaknuti glasom, dim i plamen žderu nebo koje bukti, a vodeno cvijeće spava nad talasom. Opet jedno veče i meni se čini da negdje daleko, preko triju mora, pri zalasku sunca u prvoj tišini, u blistavoj sjenci smaragdovih gora, blijeda, kao čežnja, nepoznata žena, s krunom i u sjaju, sjedi, misleć na me. Teška i beskrajna i vječna tuga njena, na domaku noći, tišine i tame. Pred vrtovima okean se pruža, razlijeće se modro jato galebova, kroz bokore mrtvih docjetalih ruža, šumori vjetar tužnu pjesmu snova. Uprtih zenica prema nebu zlatnom, dva giganta sfinksa tu stražare tako, dokle ona plače, a za morskim platnom iznemoglo sunce zalazi polako. Iako me ne zna imena ni lica, sve se njene misli ispunio sad, vjerno se zaklinje s tih hladnih usnica, kao smrt su vjerne ljubavi bez nade. Vaj, ne recite mi nikad, nije tako, ni da moje srce sve to laže sebi, jer ja bih tad plako, ja bih vječno plako i nikad se više utješio.